Jednog ću dana spasit se i ja, ali prije toga nju spasi prvo. Dobio je priliku da se zaposli u INA-i gdje i danas radi.
nezaustavljivu svojim usavršavanjima, završava tečaj za aromamasera, što mu je današnja usputna djelatnost. Bio je i učesnik Domovinskog rata. Poeziju je počeo pisati i objavljivati početkom 90-ih, kada je kao član Riječkog književnog i naučnog društva objavio tri knjige. Bogozov 1992. godine, Utjeha poslje molitve 1997. godine i Moć ljubavi, psihološko-duhovni eseji 2000. godine. Svoje radove objavljivao u domaćim i inozemnim publikacijama, te je sudjelovao na mnogim književnim susretima. Damir Maras član je Hrvatskog književnog društva. Molim vas za našeg autora jedan veliki pljesak. Dobro večer u ime Hrvatskog književnog društva. Čast mi je čestitati i pozdraviti prisutne, a Damiru poželiti još da nastavi ispisivati ovako dobru poeziju i nadamo se još uskoro novim knjigama, jer u rukopisu stvarno postoje dosta kvalitetnih pjesama. 37. je ovo knjiga u izdanju Hrvatskog književnog društva Rijeka. Biblioteka je književno pero. Ja se nadam da možda ove godine konkurira najza u kategoriji za najbolju zbirku poezije, pa evo ga još do festivala idući tjedan, 4. i 5. je međunarodni naš festival, pa se nadamo možda da i ta knjiga bude i dobitnica te nagrade, ali to sve je moja nada osobna, jer ja kao urednik ove knjige uvijek priželjkujem i želim da dobijem nagradu kvalitetni pjesnici, dobri pjesnici, a Damir je odličan pjesnik. Pričajući o pjesmama sada, ali da vam čitam ili da vam pričam, dobio sam 250 pjesama u rukopisu. To je jedan najteži posao kad dobijete jednu 250 pjesama na papiru. I sad treba to sve složiti u ovako divni oblik, treba to sve iskristalizirati, a pjesniku je svaka pjesma draga. A ja, ko neki, recimo, pjesnik koji ima nekako iskustvo iza sebe i ko urednik koji je već uredio 20 knjiga, pa imam opet neki urednički stil i urednički kriterije i sad težak izbor. Ali evo, autor mi je ponudio i podario mi je to i dao mi slobodu da, evo, uz tih 250 pjesama, ja sam ih odabrao 117 i slobodno mogu potvrditi da u ovoj zbirci postoji jedno 15 do 20 pjesama koje imaju antologijsku vrijednost. Znači, mogu ući ne samo u hrvatske antologije, nego i svjetske. Ja se nadam s vremenom da Damir će i dokučiti te granice koje nisu neostvarive, je njegova poezija koja gradi i misaonu dubinu poezije u svu dubinu ljubavne čežnje ili iskona te ljubavi. To pijadestala neke ljubavne ljepote gdje autor i pjesnik svoje osjećaje iskazuje iz srca i za srce i gdje jednostavno iskazuje taj život, te osjećaje svoje na najbolji način kroz ti. A muzikalnost, koja se vrti u kružnici tog metaforičnog, rimovanog sklada, gdje samo donosi taj plus. Ja bi se vratio na onu staru školu Cesarića, Matoša ili Ujevića. Znači, Damir je na tragu takve dobre poezije. Poezije koja u ovom momentu u hrvatskom pjesništvu možda i fali, jer gledajući da stereotipi nove struje, kvorumaši, fak sekcije, znači to su pravci koje, međaši, znači to su pravci koji su sve novi pravci, a da mi se vrati onoj bohemštini, onom starom štihu, onoj pravoj poeziji, onoj poeziji koja dotiče srce, dotiče dušu, dotiče svakoga
slučajnog ili namjesnog čitatelja. Znači, dotiče i onog akademskog obrazovanog učenog književnika i običnu, šta kažemo, majku, domaćicu, znači običnog čovjeka. Zato je ta poezija univerzalna i ova poezija će naći i prođu izvan granica, ne samo naše domovine, nego će naći i izvan tih književnih sistema. Znači, poezija koju će se ljudi iščitavajući diviti poeziji i uživati u poeziji. A nije bolje kad imate jednu knjigu i kad tu knjigu nakon 5-6 mjeseci jednostavno uzmete u ruku i pročitate je ponovno. Znači, to je vrijednost kad se pjesma čita. Ukratko. Mirisom ljubavi njegova nas lirika uvodi u svijet poetskih slika, gdje autor oslikava vrijeme i prostor kroz ljubavnu, misalnu, pejzažnu, domoljubnu i socijalnu tematiku. Pjesme su podijeljene u tri cjeline. Znači, imamo začarani krug života, Budi volja tvoja i Molitva za moju voljenu. Znači, od 250 pjesama, 117 sam ih odabrao i, kao što rekao, stvarno imaju vrijednost. A spoznavajući bit poezije, doznajemo kako je pjesma odraz duše pjesnika, ali i ogledalo svijeta i kako je ona baš odrasla iz duše u svijet, u svemirski beskraj. Upravo ta spoznaja čini pjesnika pjesnikom, jer on daruje, a u darivanju se skriva dobrota. Siguran sam da će ove pjesme naći put do srca čitatelja, jer pjesnik je stvarao srcem iza srca. Došaptavajući ljubav, pjesnik nas glazbom riječi uvodi u slojeviti lirski svijet iz kojega izranjaju sva osjetila od nježnosti preko topline do iskrenosti. Ovo je poezija životne ljubavi koja se prožima kroz pjesnički kolorit boja, slika i zvukova. Ona sadrži filozofsku dubinu u svojoj jednostavnosti. Vezana forma i muzikalnost pridonosi ovoj poeziji lepršavost i zaigranost, te se čitatelj u trenutku doticaja s njom susreće sa milozvučnim suglasjem i riječi, gdje se stihovi slijevaju ka izvorištu, vrtložeći se u unutrašnjosti duše, stvarajući profinjene virove kojima se pobuđuju osjećaji i osvješćuje misao. Poezija zvoni puninom, melodioznošću, harmonijom i skladom riječi, obraćeći se u toj kružnici vezanog stiha. Autor se već pomalo vratio zaboravljenim formama, gajeći staru školu pjesništva, u kojima su preteče bili naši velikani, od Matoša, što rekao Hujevića, Cesarića. Ovakva poezija otvara vrata srca, ali i škure duše. Pjevnost joj daje tu harmoničnu dimenziju uzvišenog, blaženog i vječitog slada, a ljubav, ljubav je sve prisutna i podignuta je visoko, visoko na pijedestal ljepote. Zato zbirka pjesama Kad zaboli ljubav je izvorno i zrelo djelo koje nesumnjivo obogaćuje današnje suvremeno pjesništvo, a Damira Marasa svrstava uz bok najznačajnijih pjesnika, pjesničkih imena. Znači, čestitam još jednom Damiru i nadam se da će naše društvo i dalje imati, nadam se da ćemo još iduće godine objaviti svoju knjigu i uživajte večeri. Zlatno, molim te.
zahoru nježnom, u kapima kiše, u mirisu ruža što nosiš u kosi, da me, dok mirišu, svojim dahom dišeš. Molim te, dopusti da te pratim svuda, u svitanja rana dok te zora budi, s prvom zrakom sunca da ti oči ljubim, daleko od bola, daleko od ljudi. Molim te, dopusti da te pratim svuda, ko najljepše note najdraže ti pjesme, koje u svom srcu ljubomorno čuvaš, a koju ti nitko oduzeti ne smije. U sutomu zlatnom kad oblaci gore, prije noći tamne daleko od zore, da ti svalom plavim milo lice ljubim i nježno te usnem kao što će more. I na kraju svega, kada život stane, tjerat ću od tebe zlo i ružne sne. Na crnome križu, bez imena moga, pisati će samo zlatno. Volim te. Iako znam da živi daleko, modro se nebo ponosilo suncem, zvijezdama sjajnim se kitila noć. Blijedi je mjesec držao stražu, da najavi zori kad može doći. Astral me zove dok tonem u san, utjehu nudi na drugome svijetu. Uzalud, kažem, čekajuć dan, meni je mjesto na ovom planetu. Radost me prože, srce mi gori, više već ne znam je li java ili san. Znam da je čujem dok umilno zbori, dok pozdravlja mene za dobar dan. Iako znam da živi daleko, da nas daljina razdvaja, dijeli, ja ću i dalje maštati o njoj, srcem i dušom nje biti cijeli. Još jedno ću samo moliti Boga, dok u meni gori mog srca plan, nek učini drago i da ispruži ruku, da mogu joj svoje srce da dam. Ako tog trena ne zacijele rane, kada se ispruže dlanovi bijeli, kad srce moje u ruke joj stane, nek učini tada s njim što želi. Kad bi samo znala, kad bi samo znala koliko te volim, kao ljeto sunce, kao jesen kiše, kao riba more, kao zvijeri gore. I još mnogo više, mnogo, mnogo više. Iz oka su moga nestale sve suze, ishlabljale čežnje, smirio se jad, ostale su samo uspomene davne i ljubav za tebe ista kao tad. Kad bi samo znala koliko te volim, kao jutro rosu, kao svjetlo dan, samo ti si mogla vratiti mi krila, da uz tebe živim, ko da sanjam san. Otišla si dalje, nisi rekla s Bogom. Tako ću dok živim nadati se moći, možda jednog dana vratit ćeš se opet i prestat će biti tužne moje oči. Možda mi se nikad više vratit nećeš, možda u moj život ušulja se noć. Zaboravit neću slatke dane sreće, dok mi srce živi, voljet ću te moć. Kad bi samo znala koliko te volim, srce bi ti odmah zakucalo tiše, dala si mi nadu, razlog da se živi, još mnogo više, mnogo, mnogo više. Nastavljamo dalje u istom tonu, sad je malo do Opatije, vidi se lijepo, lijepi pogled, pogledajte, idealno mjesto za promociju knjige. Šta reći, Opatija bajna. I onda si bila lijepa kao sad, ko danica zvijezda, blistava i sjajna, u tebi sam zaboravljao sad jad,
opatio draga, opatio bajna. Onda sam još bio nevin kao beba, a ne kao danas oronuli starac. Dala si mi sreću i sve što mi treba od djeteta, ja sam postao muškarac. Da je sreće bilo da se ovdje skrasim, da sam gnjezdo svio, bila bi divota, od paklenih muka svoju dušu spasim uz ljubljenu ženu, ženu svog života. Vratit ću se dragom davne uspomene, da mi vjeru vrati, da mi snage da. Sjećanje na sreću u naručju žene, što je svake noći želja moga sna. Na prozoru njenom vidim oči snene, što mi misli sjedne do mladosti vrate, ali ne, to nisu oči njene, nego tuđe neke meni nepoznate. Gledaju me mrko, ko da idem krasti, ali tko još za to u tom trenu mari? Vratile me misli nekadašnje strasti, u tom trenu opet postah onaj star. Kao da me opet vrele usne ljubi, kao da smo opet zaljubljeni par, smijeh joj vidim, bijele joj se zubi, iz početka plamti onaj isti žar. Zakucalo srce, toplina me prože, novu želju budi tu gdje ljubav drijema. To još samo ona učiniti može, čak i kad je mrtva, kad je više nema. I onda si bila lijepa kao sad, ko danica zvijezda blistava i sjajna, u tebi sam zaboravljao sav jad, opatio draga, opatio bajna. Jebote, kako bi ja volio imati ovako muževan glas, valjda ću kad izađem iz puberteta. Ti si duša, duše moje, duš krova starih kuća, bledi mjesec zrake sipa, pa kroz krušnje starih lipa, do sunčeva uskrsnuća, i za kruše preko plota, do vrbova meka pruća, zavela me ta ljepota, raznježila do ganuća. Pronalaze sebi pute, da kroz prozor tebe nađu, da kao i ja gledaju te, od najslađeg meda slađu. Do postelje stigle tvoje, želiš da ti usne ljube, da te oči vide moje, dok te tamne sjene gube. Šapuću te tiho, tiho, usnulo srce tvoje, da postoji tko te ljubi, da si duša, duše moje. Bio pjesnik u puberteto Nino Bjelac, a prije njega je bio Dražen Manek, ovaj muževan glas. Sad mi, ipak da ne zaboravimo našeg maestra gitare, Boris Kazija, vječna figura. Čovjek koji je vječno pratio ovakva umjetnička događanja, promocije. Hvala Borise. Dužan sam pivu kasno. Znam sada ne možeš pit, zauze si, ali... Evo, postavit ćemo par pitanja ovako, čisto da... da ovako, urednički ja malo rešetam kolegu i pjesnika Damira. Znam da je bio nekih 90-ih godina u književnom naučnom društvu Rijeka. To je bilo društvo koje je jako isto pozitivno djelovalo na ovaj grad i radilo. Ali s vremenom kako je došao rat, društvo se samo ne polako gasilo i bila jedna stanka. Damir je objavljivao i preko tog društva i u to vrijeme 90. godina čak tri knjige je objavio.
I onda je nastala ta pauza, normalno, igrom slučaja dogodio se rat, vjerovatno si se doškolovao, kako se vidi po biografiji, interesirao si se na raznim područjima toga, pa me zanima zašto, vjerovatno si pisao, koji mnogi pjesnici koji pišu i dalje i drže to u ladici, pa kaži nam kako to da si skupio tu hrabrost i nakon, ne znam, uzmimo nekih, pa blizu šta, 20 godina. Pa prilike. Boga mi, to je dobar pubertet. Znači, 20 godina, evo, da si skupio hrabrost i pokucao na vrata našeg hrvatskog društva, koje je jedno renomirano i značajno društvo u ovome gradu i Hrvatskoj, a što dokazuje i sa ovim Međunarodnim festivalom književnosti koji organizira idući tjedan u Rijeci, Zarskoj vječnici, ali i Opatiji. Pa evo, sad ti postavljam to pitanje, otkud hrabrosti nakon 20 godina da ti jednostavno izađeš na književnu scenu, evo? Evo, ko prvo da se zahvalim ovoj divnoj ekipi na ovolikom trudu, na zalaganju, na ovako fino. Evo, Dražen Marek, moj kolega, Valerio, Nino Univerzale. Transseks. To ćemo kasnije za neslužbeni dio ostaviti. To ćemo, onda ćemo na vrani. Evo ovako, kako sam skupio hrabrosti? Pa nisam razmišljao ni o kakvom izdavanju knjiga, ni o kakvim takvim stvarima, jednostavno ja pišem poeziju radi poezije. Istražujem i volim ljubav radi ljubavi. Nikad mi nije padalo na pamet da bi moglo doći do ovakvog trenutka i sad mi je jako drago da je tako ispalo. Počeo sam, kako je Valerija rekao, znači u tom Hrvatskom književnom naučnom društvu od gospođe Marije Katarine Kujundžić, koja je bila tada predsjednica, puno sam naučio. Između ostaloga i to kako ne dopustiti drugim ljudima da vam sakate pjesme, da držite ono svoje, da ne date, da ubacuju svoje, jer to onda više nije vaše. Budite to što jeste, pa kako god ispalo. To je ono što sam naučio tada. Zatim, da, došao je rat, a ja sam pisao. Moje pjesme su u stvari bile više manje moj dnevnik mog života. Nisam pisao dnevnik onako kao što pišu drugi, već kroz poeziju. Pa je došao Facebook, pa sam se uključio na Facebook, tamo počeo objavljivati neke pjesme, i javio se na gospodin koji me jako, jako pohvalio. Kad sam već mislio odustati, onako objavljivao sam, pa su neki lajkali, neki nisu. I onda mi dođe na mail koji me iznenadio jako ugodno, ali mu nisam vjerovao na tolikim pohvalama. Moj prijatelj Josip Matej Bilić, koga tada nisam poznavao, eto, svojim tim mailom i svim svojim pohvalama, jer on je ipak renomiran i priznati književnik sa mnogim nagradama i priznanjima za razliku od mene, onda sam počeo nekako shvaćati da bi to moglo biti to. Uputio me do mog pobratima, kao što je i on, Zlatomira Borovnice, koji me je pozvao da budem član književnog društva, Mirka Antić u Indiji, što sam i pristao, a onda me je uputio na Hrvatsko književno društvo, gdje sam se uključio i kad je ekipa čula te pjesme, jednostavno su me počeli nagovarati da sve to skupim u jednu knjigu, pa pomislih zašto ne. I eto, tako je to krenulo, tako je to počelo druženje s ovom prekrasnom ekipom. Druženja, prvo službena, ovako ozbiljna, malo uštogljena, a onda posle užgi ga blaš. I tako. Da. Evo, ipak se isplati umjetnički i pjesnički žrtvovati i mislim da su ovo najljepši trenuci kad ti možeš iskazivati poeziju i predstaviti prijateljima, dragim ljudima koji su ti pomogli, evo, sa savjetima i financijama, tako da ne smijemo i zaboraviti naše sponzore. Tako je.
Tako je. Tako da ćeš ti kasnije nešto više od njima. Ali sad bi se vratio malo na glavnu misao i vodilju odabira tema ovih pjesama. Ipak si mi 250 pjesama ponudio na odabir i na izbor da ipak ja zaberem. I ja kao budem sudac taj i odlučim koje pjesme idu. Ja smatram da i u onim ostalim pjesmama postoje dobre pjesme i da su one vrijedne objavljivanja i da će se one i objaviti s vremenom. Tako da ništa ne moraš žaliti što nisu trenutno objavljene u ovoj knjizi. Znači da smo je objavili, bila bi knjiga od nekih 400 možda stranica, ali to je možda previše i za čitatelje. Mislim da ipak poezija mora biti malo i tanja knjiga. Većinom da ljudi kad uđu u taj moment čitanja, to je moment kao izmisivanja, znači tako da tih jedno 30 minuta ili sat vremena svog intelektualnog ili momentalnog stanja inspiracije čitanja, da oni uživaju u tome što čitaju. Zato smo išli i na soluciju da knjiga bude, ali evo ga, nismo mogli sve, ipak knjiga je postala i kapitalna, 190 stranica, tako da evo. Ja sam se radio nakon 15 svojih knjiga, pa sam napravio izbor, mi je napravljen, ima isto 180 stranica. Tako da nemoj ništa žaliti i mislim, budi ponosan i tvoje ostale pjesme. So, ali kaži nešto malo gostima i prijateljima, zašto ta tema ljubavna, normalno u knjigi smo i odabrali i socijalnu i tematiku i misalno i po meni si vrstan u tim štokavsko-čakavskim ili domaćim najvišima mješavini tamo Delničkog kaštine i štokavštine, tu si mi vrhunska je poezija, ali evo, žalosno je što po mojem mišljenju malo koristiš te prednosti i u knjizi se tek nalaze samo dvije te stvari, ala Drago Žerve ili Kampanjet ili takve vrhunske. Kasnije će malo čuti, malo tu štokavsko, kajkavsko, ili ne znam, svega ima da, u tom. Da nismo na ovako kulturnom mjestu, sam ti neko skočio za vrat već. Vidim, prevelik je malo, nije se što s njim kačiti. Ovako, evo, da. Se nadovežem na ono prijašnje, mene ne zanimaju nikakve antologije. Nisam pisao zbog toga da bi bio poznat ni slavan, niti u nekim antologijama. Ono što je za mene antologija, ono što je za mene najljepše na svijetu, zbog čega smo sada tu, ja imam što topli pljesak kada se pjesma svidi, kad je čujete i kad naiđem na ovako dobar odaziv, to je za mene antologija. Nema ljepše stvari. Nekad se pjesme antologijama nađu koje tamo stoje i skupljaju prašinu. Meni je drago da se moji čitaju, da ih ljudi vole, da ih traže iznova, da ih slušaju. Evo i ovo na početku je bilo predstavljanje jednog CD-a koji sam napravio amaterski, što moram zahvaliti isto tako i na pomoći mojemu prijatelju Draženu Mareku na evo, ovom ozvučenju i na tonskoj podršci. Onda mu Braceku Igoru na uređivanju zvuka i svih ostalih stvari, a ne smijem zaboraviti ni mog dobrog prijatelja Maura Stara iz grupe Cocktails Band, koji mi je isto tako ponudio pomoć. U njegovom studiju smo neke stvari napravili. Nema ljepše stvari nego kad se pjesma sluša. A moje je to kajkavsko, štokavsko. Mi smo u Gorskom Kotaru, postoje samo dva mjesta koliko ja znam gdje se govori štokavski, to su Liči, Vrkopalj, svi ostali su kajkavci, Zlobinje, Nača. Eto, ja pjesmu pišem onako kako mi dođe. Nemam neke teme, nemam neke zadane ideje. Došlo mi je. A te pjesme koje sam napisao, evo ovo je jedno sjećanje koje ću prepustiti da izvede moj dragi prijatelj Nino. On će to najbolje znati. To je sjećanje na jednu zgodu, stvarnu zgodu, anegdotu iz djetinjstva, kad sam, onda je ono bilo vrijeme komunizma, moji su bili komunisti veliki, a ja vidio djecu, idu na vjeronauk, pa ja s njima. Ali, za razliku od njih, ja sam ušao unutra sa jednom velikim kovalom kruha i pekmeza i bocom kave,
sjeo ja i žvačem, a ljudi me skrivaju, bilo im neugodno. I tako, došao svećenik, malo smo popričali, kako je to bilo, reći vam Nino posle. A ova druga je posvećena mome pokojnome ocu. Eto, otišao je naglo, iznenada, puno toga je ostalo među nama što nismo uspjeli dovršiti, napraviti, razriješiti. I zato vam poručujem da pokušate jedni s drugima biti čim više u kontaktu, čim toplije. Život je kratak, premalo je vremena, ne treba ga provoditi u neugodnim stvarima, svađama. Ipak je ljepše kad je ljepše. Pa eto. Nekad vrapci, nekad sokolovi, a nekad hrari, a nekad kukavice. Desi mi se jednom tako, da sam Bogu krao dane, hodajući starim parkom, pjesnika sam upoznao. Oronula bješe lica, starac, al stasa vita, baš kao neka rijetka ptica, gorda i srca ponosita. Iako ga tuga mori, vidi se da strašno pati. Ljubavlju mu srce gori, utjehu je spreman dati. Obori ga strašna munja, otruju mu dušu guje, a on sve u svome srcu pretvorio u pjev slavuja. O ljubavi samo misli, nevin kao mlada djeva, svi ga jadi svijeta stisli, a on pjeva, pjeva. Pjeva, oko srca ga ne zebe, dok ga truju, on ih ljubi, ne štedeći tako sebe, pobjeđuje i kad gubi. Potrošivši zadnje snage, spreman je ko lišće žuto, što na zemlju mrtvo pada, od života otkinuto. Uljepšati, život škrti, sve nevolje skinut strona, ne umolju poput smrti. I besmrtan, baš kao ona. To je pjesnik. Putnik. Samo sam putnik kroz vrijeme, u beskraju vječnosti duge, ljuljan u naručju snova, na šarenim bojama duge. Miljenik ja sam života, sretan ko ptica u letu, ljubljen i spreman da ljubim srce, da poklonim svijetu. Nesretni ljudi me mrze, progone, pljuju i sude, ja ću i dalje po svome ono što volja me bude. Svaku sekundu života težim učiniti boljom. Ljubav je jedini zakon, vođen vlastitom voljom. Ne pravim razliku više između dobra i zla, sve što mi život donese, stvorio sebi sam ja. Samo sam putnik kroz vrijeme, u beskraju vječnosti duge, ljuljan u naručju snova, na šarenim bojama duge. Hvala. E, kako Maras nije baš
uvijek ovako ozbiljna kao što smo do sada imali prilike vidjeti. One pornografske ćemo iza ponoća, tako da. E, sad ću vam ja, mimo isto protokolu, umjesto dvije, ja ću vam pročitati tri pjesme, a za to moram malo i scenografiju promijeniti, jel? Kad poželiš prijatelja, kad poželiš prijatelja koji tajne čuvat zna, koji će ti biti vjeran, tad si lijepo, kupi psa. Srušit će te lako s nogu, odanošću svojom slijepom, tri ga dana moreš tući, cvilit će i mahat repom. Kad se tere cijeloga svijeta nataložiti na duši, na njega se izviči, on će samo savit uši. Napravimo što god želiš i bez brige pritom budi, loše ti učinit neće, e nije pas koji mi ljudi. Kad me konačno slome, dušu mi satru u prah, bit ćeš tada uz mene, nestati svaki će strah. Kad mi srce raznesu, spremno da svima se razda, ono će pamtiti sreću, za tebe kucati vazda. Kad desi se konačni lom, ugasi oka se sjaj, glasnici smrti kad dođu, proglasiti konačni kraj. Pobjeda će biti moja, java će postati sni, noćas ću umriti sretan, jer znam da me ljubiš ti. A kako inače ovo naše to hrvatsko književno društvo od ovoga visoko čovjeka, kako se njima zoveš, Valerij Orlić, dobro? Mi u slegu imamo da smo mi društvo neizlječenih pjesnika i na kraju sve se to svodi na kafansku tugu. Ali ovo je dobro što ovdje, pazi, u naslu je kafanska tuga i onda ima ovdje točkicu i onda je kafanska je prevedeno kavanska. Svaka čast. Ja na stolu dok još mogu, ludujem u svojoj boli, što sam pijan hvalim Bogu, bolje pijan nek da srce boli. Ispusti mi suzu koju, to dima peku oči, konobaru daj odvrni onu moju, dodaj gasa i natoči. A pokreni se šta si stao, u šta si se zagledao, da se čudiš moje strasti ili se pitaš kad ću pasti. Mani se ideje glupe i pokreni lijeno dupe, da popijem nema broja sve dok svira ova moja. Kad muzika jednom stane, jer sve jednom stati mora, izaći ću iz kafane gdje čekat će me rujna zora. Rujna zora mjesto mile drage, sivo nebo mjesto oči snene i sjećanje na sretne dane i bezbrojne čaše ispijene. A kad se sunce opet skrije, dirne mjesec iznad krova, ko da ništa bilo nije, ja ću opet ispunova. Ama! To je bio Nino. To se nema što reći, tako? Ma šta god to značilo. Idemo dalje. Knjiga Kad zaboli ljubav. Jako puno lijepih pjesama, jednostavno teško je izabrati koja je ljepša od koje. Pa idemo redom. Ja još dvije i nakon toga će Damir završiti ovaj službeni dio, pa nastavljamo sa neslužbenim, tako? Skoro će zora. Iz jednog je oka potekla suza. Iskrena, gorka, skrivena, mala. Cijele je noći dozivala sreću i dugo, još dugo na obrazu sjala. Iz jedne se duše prolomio krik, kao sabljom bješe probodena, savijen u tamijoj bješe lik, lica tužna, bolna, napačena. Srce se lomi,
kida, ko slamka na vjetru što baca je svud, na izmaku snaga, tu ispred zida, umire polako, nema više kud. Skoro će zora, nestat će noć, izdržati treba samo još malo, sunce i svjetlo probudit će moć, da oživi opet što živiti je stalo. Ima u oku još dovoljno sjaja, u duši još snage da dočeka bolje, kucat će srce da ne bude kraja, na noge stati tko bio je dolje. Došla je zora i dosta je plaća, blistavo sunce u živote zove, nisi mrtva nego puno jača i krenuti spremna u pobjede nove. I još jedna noćas ću moliti. Noćas ću moliti ljubav za ljubav. Noćas ću moliti ljubav za spas. Srcem ću moliti šutljivo nebo, tišinom što odsad bit će moj glas. Noćas ću moliti ljubav za ljubav. Ne za onu zemnu, varljivu i lažnu, već nebesku Bože što utjehu nudi, srcu najmiliju i jedinu važnu. Ljubav, ova naša fizička i zemna, samo boli nosi razočarenja, vlasništvo i vlasnik, uzništvo i uznik, jedan pati, drugi se ne mijenja. Ljubav je ko ptica što slobodno leti, nije za ukavez da u ropstvo vene, moj krvnić ako moram rijeti, istina će ova živjet mjesto mene. Zgriješio sam Bože, kao nikad prije, pa od tuge srce zastaje i gasne, dok ledeni vjetar lice moje bije, mnoge stvari sada postaju mi jasne. Ako ljubiš, brate, tad ljubi pošteno i ne vjeruj više muškarcu ni ženi, samo oko, srcem nebu usmjereno, zna voljeti bez da bude povriđenih. Zgriješio sam Bože, sada oprost molim. Ovo nisu riječi varljive i prazne. Popraviti želim štetu što učinih, prijeno me stignu zaslužene kazne. One što povrijedih, molim da mi proste. Namjera je moja bila sasvim druga, u želji da sreću pozovem u goste, pokucah na vrata gdje stanuje tuga. Sada mi je ona obuzela biće. Tuga nije laka, ali tjerat neću, jer zaslužih da mi mračno jutro sviće, svim koje povrijedih, ja ostavljam sreću. Noćas ću moliti ljubav za ljubav, noćas ću moliti ljubav za spas, srcem ću moliti šutljivo nebo, tišinom što odsad bit će moj glas. Hvala. Evo, što vam malo strpljenja i nećemo više biti ovako ozbiljni. Ali, evo, moram još na kraju, zaista moram spomenuti jednu osobu koju zaista mnogo, mnogo dugujem. Osobu koja je omogućila da nastane ova stvar koju sam ostavio za kraj kao jednu poslasticu. Gospođa Neda Budrovčan na Facebooku zvana Malena. Žena zaista malena rastom, krhka stasom, ali zato srce ima kako malo ko ima. Poslala mi je poruku, SMS. Za ovu pjesmu koju će sad pročitati, kaže, želi da je piše kad umre. To je za mene veliko priznanje i evo ovu pjesmu zaista evo sada posvećujem njoj. Kad umrem. Kada umrem, neću žalopojke tužne. Pjesma nek me na počinak vječni prati. Nek se ori snažno i sve glasa, kao što smo nekad
riječi tuge, nego svjetla, smijeha u tom trenu tamno. Kada krenem put vječnosti duge, da ni jedna suza ne poteče za mnom. Ne palite za me niti jednu svijeću, preslab je to plamen kad se tama zgusne. Osim svjetla srca, ništa drugo neću, kad se duša smiri, vječni sanak usne. Kada umrem, znajte, prijatelji moji, živio sam ludo, pa me stigla kazna. Za pokoj mi duši, podignite čaše, samo moja tada neka bude prazna. Živio sam ludo, ali kako sam htio, sjetite se toga u životu često. Ili nasmijan bio, ili suze lio, u srcu ste mome svi imali mjesto. Nosim vas u duši put zvijezdane lađe, pred stopala Boga, pred njegove skute. Kad vas jednog dana moja sudba snađe, da vam sve do raja on poravna pute. Svijetu licemjerja punom, gdje ni ovca više nije ovca, nego vuk prekriven vunom, živim ja. Na ovome tužnom svijetu, što u srcu prijezir budi, kog istina pritišće i vrijeđa, dok ti ljubav svoju nudi zabijati nož u leđa, živim ja. Na ovome tužnom svijetu, gdje su srca većma hladna, ljubavi i pažnje gladna, velika, a tako jadna, živim ja. Na ovome tužnom svijetu sve je manje zdravih snova, samo lova, lova, lova. Dvori od zlata i vozila bijela, gdje ne vrijedi čovjek više od odijela, živim ja. Kako je gore, tako je i dolje, kaže zakon iz davnina. Iz praha si stvoren i postaćeš prah. O Gospode, pogledaj s visina, ako je na nebu kao kod nas tako, bit će me Bože umrijeti strah. I evo za kraj ono što sam, što mi je poslastica. Hvala našoj dragoj Nedi koju sam spomenuo, omogućila mi je da preko prijatelja društva Facebooka Ive Josipovića posjetim predsjednika. I prije nego što sam krenuo k njemu, nastala ova pjesma koju sam fino stavio jednu plastičnu košuljicu na dva papira A4, dao mu to u ruke da pročita i rekao: Gospodine, ovo je glas naroda, bilo bi lijepo da obratite pažnju. A evo što sam rekao. Dragi gospodine predsjedniče, klanjam se vama i vašem gospodstvu, ljudskosti vašoj i vašemu vodstvu. Dopustite, molim, da dobijem riječ i ponizno vama velim sve što mi na srcu leži. Dragi gospodine predsjedniče, vi mi se činite razuma pun. Vi ne razmišljate ko tajkun. Pa možda i shvatite mene, seljaka, bolje od onih što uz vas se stišću. Ja ne ištem od vas to što oni išću. Položaj i moć, bogatstvo, slast i vlast, već mrvicu poštenja samo. Kog je nekad ipak više bilo, sad se samo ludoj glavi snilo. Dragi gospodine predsjedniče, u ime tvog puka koji suznog oka razočaran gleda u sretnije sutra, pogled prepun nade usmjeravam u te.
ne u one druge, što rekoše da smo stoka. I to stoka sitnog zuba za šišanje i za klanje. Hoći jer im truda trbušine rastu, a porcije naše sve tanje i tanje. Pa zar to je pravda, predsjedniče? Fotelje u kojima sjede mi smo njima dali. Za dom u kom žive toliki su pali. Ne njihovi, nego naši. Ili kako god nas sada dijele. Sve se zna, ma što da oni vele. A pošteno me izuzetku čast. Nezaraslih rana od krvava rata, nepotrebno i bez smisla krvi prolivene, gdje otac još uvijek oplakuje sina, za muževima svojim još nariču žene. Sve zbog dva, tri prefrigana tata, što ga podlo započeše radi interesa svog. Još i danas ja u nebo gledam i pitam se, zašto to ne vidje Bog? Slobodno mi reci sada, ko vam je kriv što najedni bijaste? Što da vam kažem, nek da ste u pravu? I prosviram metak kroz ludu mi glavu. Dragi gospodine predsjedniče, nevolja nas teška stisla. Štakori se razmnožiše, hobotnica krake širi, vuci krenuše u pohod svoj, svu nam krv posisaše vampiri. Pod parolom licemjernom, u boj, za narod svoj. Dok pale heroje, oplakuje i truba, klanja im se samo i tuguje tamo, tek još stoka sitnog zuba. Hobotnice, štakori i vuci tome zvuku se vesele. Hvala njemu dobiše što žele. Kvalitetno rumo, korito puno, stoku što šuti i šišat se da. Sve češće se pitam, dokle će to tako? Puk tvoj napaćeni znati želi. Nema više toliko runa koliko biste šišat htjeli. Stigo ste do gole kože, tada šišanje zaboljet može. Pa osim što se smrznu smo bez runa, kad nam golu kožu takne bez milosti nož tajkuna, zbog nagona za životom, čak i sitna stoka pokazati zube zna. U trenutku teške krize, kad izgubit nema što, bit će spremna da ugrize, pa će se dogodit zlo. Ponovno će brat na brata, sve zbog opet nekog tata koji pameti u glavi nema, ani srca pa da shvati da nikada imat neće dok ne bude spreman dati. Dragi gospodine predsjedniče. Evo, dragi moji, to je bilo sve što se tiče službenog dijela. Jako sam sretan što ste tu i što ste mi došli. Zahvaljujem se evo svima vama na dolasku, moje divna ekipi na ovako krasnoj suradnji, pomoći, podršci svemu. Hvala restoranu Furinac, hvala ovom prijatelju Vjekoslavu Petru, koji je moja vjerna sjena u zadnje vrijeme. Desna ruka, lijeva ruka, sve moje. Mom prijatelju Josipu, bez kojega, eto, koji je bio korijen ovoga cvijeta koji polako raste. I nadam se da ćemo se vidjeti još, vjerujem da ćemo se vidjeti još. A sad, evo, uživajte u ovom lijepom restoranu. Još da ne zaboravim naše drage sponzore, općinu Brivir, Murvica, Crikvenica, komunalno Novi Vinodolski, nažalost, Alena mi nema, tu su, došli su, djelomično, djelomično nisu, Jačina Većivica je tu, Irena je tu, a eto, hvala njima na pomoći, bez koje ove knjige sigurno ne bi bilo. Nemojte zamjeriti ako se malo zbunim, pa malo pomiješam, ipak je ovo veliki trenutak, a ja ne pripremljam baš jako.
I evo, na kraju možete i ako želite kupiti knjigu ovdje po promotivnoj cijeni, knjiga inače će koštati 100 kuna u prodaji, sad je za 80, uz knjigu dobijete kao poklon jedan CD koji je amaterski rad, ali sa puno srca, sa puno duše, nije ukrašen, nije aranžiran kao što su oni veliki CD-i, ali kad ga stavite u player više ne vidite što slušate. CD-a više nema, ostaje samo ono što je na njemu. A na njemu je puno srca, puno duše, puno žara s kojim je napravljen i nadam se da ćete uživati. Hvala vam lijepo. Be
Gitara i kotlina.